Evo ga, izvete, Rudolf Turković, tajkun, Punko Brod, privatizirao cementar Šamac, rafineriju Brčko, tvornicu Sol, Travnik, autobusku stanicu Gacku, vojnu postrojbu Banja Luci. Vojsku privatizirao? Pa gdje to more? Ma može, kod nas izvete sve. Dobro, nije on privatizirao cijelu vojsku, privatizirao ove neke tenkovske jedinice, onda par onih oklopnih transportera s pripadajućom posadom. Ma može, kod nas izvete sve, malam para vrtiđe, disketa neće tu. Uspješan neki lik. E pa sad vidi, uspješnost je u njegovom slučaju jedan relativan pojam. Uspješan za sebe, vrlo. Uspješan za privatizaciju, taraba. A ne konta? Kako ne kontaš, drag izete, čega god se čovjek prihvatio da privatizira, propalo je ko samoupravljanje. Evo, po njegovim podacima, a i našim podacima, 23.000 ljudi je ostalo bez posla zbog njegove privatizacije. Lopov, znači. Ma to je jedno džubre, jedan tranzicijski profiter, to je smeće jednog čovjeka, odron, gad. A Milena, mislim, jel taj Rudolf i Milena, jesu to oni... Izgleda da je subjekt u jednoj jakoj emotivnoj vezi sa objektom. Ukratko, brutalno karinđanje. Bolje, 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 bolje